Dobar dan, mi smo Crow Army, klan iz Combat Armsa. Ovo je jedan kratki clan match, nadam se da će vam se svidjeti. Ocijenite video, subscribeajte. Nažalost, u ovoj snimci zvuk nije bio snimljen, tako da ćete morati uživati u ovoj glazbi. Kao uvijek, ostanite logični.
Ovo je bio Crow Army protiv klana čije ime ne mogu ni pročitati, a kamoli izgovoriti. Nadam se da ste uživali u ovom Clan Waru. Ocijenite i subscribeajte za češće videe. I kao uvijek, ostanite logični.